Zimske noći u ovom podgrmečkom selu odavno nisu ono što su bile. Nekada su žene prele, tkale i plele, dok su kapanje igrali samo muškarci. Došlo je neko drugo vrijeme. Žene su bacile vretene i preslice i one krenule u kapanje. Ja sam se uključila sa ženskom ekipom, jel sam kao dijete. Djeca to radili, voljeli se kapati. Ipak važno je da ova drevna narodna igra okuplja ljude. Ekipa imamo znači od Bosanskog Petrovca, Novog Grada, Oštre Luke i Prijedora. Ekipa iz Koprivne je među najuspješnijim u okruženju. Dobitnici su 21 pehara. Dok god vidite ovu mladost, znači kapanje neće umrijeti. Dođemo ovdje za ovaj 14. Da podržim svoje društvo. Kapanje ima svoju simboliku i odraz je načina života i prostora na kojem se živjelo. To je potkrivanje nekog novčića. Sakrivanje znači nečeg što je vrijedno. Danas je kapanje podsjećanje na vrijeme kako se nekada živjelo. Svi se slažu da uspomenu na ovu prastaru igru i viševjekovnu tradiciju treba prenositi na mlađe.